Ima nekako praksu zadnje dvije godine da šest mjeseci igram, šest mjeseci... Bubnjaš. Sviram. Sad više sam na onoj životnoj fazi gdje bi se ti šest mjeseci sviranja moglo produžiti. Nisam definitivno stereotipni čovjek samim time što, eto, sam dojučer igra košarku. A istovremeno sviram buba, ne znam ko to radi. Tako da samim time jako čudno, ali ne znam, kad malo znaš neku moju pozadinu, to nije toliko čudno s obzirom da sam ono odrastao u familiji koja je... Jabuka ne pada daleko. Koja je iz rock'n'rolla, tako da je to meni sve nekako prirodno došlo.